Više pitanja dolazi kaj u braku sam godina imam djevojčicu šest godina i tako dalje. U svakom slučaju saznaju od svoje supruge da je imala da ga je prevarila sa nekim njegovim prijateljom. pitanje je da li čovjek može nastaviti živjeti sa ženom koja je imala intimni kontakt sa nekim, znači počinila blud. Pravo ima, pravo ima, znači stvar se vraća na situaciju da li takva osoba se pokajala. Prva stvar, čovjek kao što ima pravo da nastavi živjeti, ima pravo da i razvede. Tamo da kaže, je pokajala sam se, čovjek ima pravo da i razvede. Učinila si veliki grije, prevarila si me, znači čovjek ima, to je dovoljno širijetski razlog da i razvede. Čovjek ima pravo da razvede suprugu koja je počinila nemoral. Ali isto tako, ako vidi da doista se ta osoba pokajala, da joj žao, da, da nema nikakvi više pokazatelja, da je to više radila i da će raditi i tako dalje, ima pravo da joj da priliku i da nastave pono živjeti. Sigurno će to ostaviti dubokog traga na njega, na njegovo srce, na njihovu harmon, njihov brak, ali čovjek ima pravo, ako vidi tragove pokajanja kod te ženi, da nastavi živjeti, a isto tako ako to ne može oprostiti, ako ne može se pomiriti, sa tim ima pravo da razvede ženu.